Gospodine Bago, evo ove godine na Inotransu 2018. godine došli ste kao predsjednik uprave Končara. Možete nam reći što je Končar predstavio ove godine? 146 je inoviteta ove godine u Berlinu, 56, odnosno 60 zemalja diljem svijeta sa svih kontinenta. Što je Končar ponudio i koji su vaši planovi za ovaj sajam? Ove godine Končar izašao sa komponentama novim koje je razvio, znači komponente koje su vrlo važne za Vuču, od motora nadalje. Mi smo do sad izlagali vlakove, tramvaje, lokomotive. Za nas je ovo interesantan i vrlo važan sajam iz jednostavnog razloga što uspoređujemo svoja postignuća na jednom mjestu sa postignućima drugih kompanija u svijetu. Sajam je iznimno veliki, značajan i važan. I kao što smo čuli na otvaranju, zapravo ima rekordan broj izlagača. I vrlo smo zadovoljni imajući u vidu da naša oprema i ovo što smo mi izložili praktički je u samom vrhu tehnologije koja vlada u ovom času u svijetu. Kažete, uspoređujete snagu. Kako se konkretno Končar može mjeriti evo, u zemljama Europske unije, da ne idemo na druge kontinente? Mi jasno nismo multinacionalna kompanija, mi nismo kompanija koja ugovara poslove u milijardama. Dakle, mi smo jedna tehnološka firma srednje veličine koja svoje proizvode prodaje vrlo zahtjevnim kupcima i tu mogu reći da imamo vrlo dobru poziciju, prepoznati smo i drago nam je gledajući sa količinom naših poslovnih partnera koji nas obilaze, sa pitanjima s kojim dolaze, sa razmišljanjima s kojim dolaze, zapravo nama govori da smo mi jedna firma koja je prepoznata ne samo u Njemačkoj, nego i šire. A ta prepoznatljivost, gospodine Bago, dolazi kroz 25 sajmova diljem svijeta koje posjetite tijekom godine. Da li je to odlična prezentacija? Pa Končar tradicionalno ide po zemljama gdje je dosta snažno prodaje, i to je, kao što ste rekli, nekih 25 sajmova, ali imamo još veći broj stručnih, znanstvenih i poslovnih skupova. Dakle, to je jedan način prodaje. Mi nismo jedna kompanija koja prodaje visokoserijske proizvode, nego proizvode koji su visokih tehnoloških dostignuća, relativno malim broju, unikatne, s kupcima koji su zahtjevni. I to je zapravo naša tržišna niša koja nam osigurava, kao što je bilo do sad, nadam se i osigurat će nam i budućnost ovakvu kakvu imamo, a možda i bolje. Gospodine Bago, vi ste predsjednik Udruge hrvatskih izvoznika. Obišli ste ovaj Inotrans u Berlinu u društvu veleposlanika Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj, doktora Gordana Grlića Radmana. Posjetili ste svi 6 hrvatskih tvrtki ovdje u Berlinu i hrvatski vlak, odnosno lokomotivu koja je izložena Đure Đakovića. Što su vam kazali? Imaju li neki problema ili im ide sve dobro? Pa niko ko izvozi ne može reći da je bez problema. Problemi su vrlo različiti i to je isto tako logično. Nekima su problemi tehnološki nivo koji treba savladati, nekima su problemi nevidljive barijere, sankcije koje nameću neke države. Sve u svemu, zapravo to je jedan realan život nas izvoznika i vrlo mi je drago evo ovdje praktički na ovakvom sajmu porazgovarati s tim ljudima jer smo fokusirani baš na ono što nas muči. A jasno, mi, ja kao predsjednik hrvatskih izvoznika, te informacije skupljam da bi mogao na našim zajedničkim skupovima ih prezentirati i na neki način svjedočiti o njima. Evo nas na sajmu u Njemačkoj, u Berlinu. Gospodine Bago, ili hrvatski izvoznici dosta imaju iskorišteno ovo njemačko tržište i evo pričali ste sa mnogima, zasigurno ima još otvorenih polja, a kako to iskoristiti? Evo, danas vas je posjetila i državna tajnica Nikolina Brnjac, zasigurno i sa njom ste razgovarali, da vam nije lako. Pa njemačko tržište, dakle prije svega ovaj sajam nije samo njemačko tržište, dakle to je najveći sajmova u svijetu u području transporta i mi ga tako gledamo. Ali isto tako vrlo važno je njemačko tržište. To njemačko tržište sigurno nije zasićeno našim proizvodima i bez obzira koliko smo mi sa Njemačkom vezani, pokazuje se zapravo da mi mnoge stvari ne znamo kako se odvijaju u Njemačkoj
i da bi bilo vrlo korisno i dalje produbljivati te veze i spoznajne mehanizme prije nego što počnemo plasirati svoje proizvode. Dakle, i na tome ćemo morati malo detaljnije poraditi i sa gospođom Brnjac smo upravo oko toga razgovarali kako i na koji način bi hrvatski poduzetnici se tjesnije povezali baš na području transporta sa ne samo kupcima u Njemačkoj gotovih proizvoda, nego kupcima komponenata ili firmama s kojim možemo surađivati na nekom tehnološkom nivou. Na ove sajmove se uvijek dođe da se vidi nešto novo, da se proda. A gospodine Bago, da li vi nešto kupujete natrag u Hrvatsku? Pa mi u ovom času nemamo plan nešto kupovati. Dakle, mi smo došli prezentirati svoje proizvode, došli smo vidjeti šta nam radi konkurencija, u kojem pravcu to ide. I moram reći iskreno da smo zapravo potvrdili svoja razmišljanja. To je u najvećoj mjeri i to jedan od razloga dolaska. Dakle, mi u Zagrebu o nečemu razmišljamo, planiramo, radimo neke strategije i onda to dođemo ovdje provjeriti da li smo na pravom putu i s tim smo zadovoljni. I još za kraj, evo gospodine Bago, recite nam nekolike rečenice o ovom hrvatskom gigantu Končaru. Koliko je ljudi tamo uposleno? Zasigurno kao predsjednik uprave imate odgovornu zadaću da im svima obezbijedite i obezbjeđujete posao za budućnost. Pa Končar je sustav od 17 poduzeća proizvodnih koji ima nešto manje od 4000 zaposlenih. Dakle, naš proizvodni program je vezan za sve opremu koja je potrebna za proizvodnju, prijenos i distribuciju električne energije. Kad kažem proizvodnju, onda je to prije svega vezano za proizvodnju zelene energije. I imamo također proizvodni program vezan za transport. Dakle, mi proizvodimo tramvaje, električne vlakove, dizel električne vlakove, lokomotive, ali isto tako dajemo i proizvodimo svu opremu za kontaktnu mrežu, dakle od trafostanice pa nadalje. Dakle, jedan proizvodni program koji je dosta respektabilan, plasiramo preko 50% toga što proizvedemo, plasiramo u svijet. 2/3 ide u Europsku zajednicu, istovremeno smo profitabilni, dakle imamo kontinuirani rast. Kad pogledamo plaće u Hrvatskoj, onda su naše plaće u odnosu na prosjek 40% više, ali je naša i kadrovska struktura drukčija, dakle na tih nešto manje od 4000 zaposlenih, mi imamo oko 700-750 visokoobrazovanih ljudi, imamo 35 doktora znanosti, imamo vlastiti institut. I više manje sve je vezano za naš tehnološki rast i razvoj vlastiti. Dakle, mi nemamo licence, to je naša tržišna niša i zadnjih 20 godina uspješno na taj način djelujemo i uspješno ostvarujemo i profit, ali i rast uz ovakve plaće koje, evo, nekasne, nikad nije bilo problema oko isplata. Znači, gospodine Bago, vaši su ljudi nagrađeni za rad u Končaru i oni ne misle odlaziti u Njemačku. Pa mi imamo jedan drugi efekt. Dakle, prije recimo 4-5 godina je bio efekt odlaska naših ljudi. Međutim, sad se pojavljuje da ti ljudi se vraćaju k nama i ako pogledamo, mi danas imamo jedno 20-ak, možda i više ljudi koji su se nakon kraćeg perioda i boravka iznimno stručnih, obrazovanih ljudi, priznatih u struci u Europi i šire, koji su se nakon par godina vratili nazad i rade u Končaru. Hvala vam lijepa. Hvala i vama.